Majci igrači, radite na istom principu ovog sada, tamo je drugo. Dodajte ovdje drugo. Pivot mes, ista priča, nakon toga dobro dječe. Znači, kad drugo gora koji je ovako, ja dobro ovdje, nije nešto to. Ti bilo na šoltu, ovo je sviđa ovdje, ti je sviđa. Isto ponavim samo rožnje. Dodaj, dječi, dječi, dodaj svi loptu, više od tisku ti ovdje. Dobro. Pripremi, daj lopu levo desno. Ajmo, ej, da bi nastavili ono
Ай, бей! Бей, бей, бей!
Ti se značiš van, dobio daješ jednu loptu,
Chocolate.